Veliki pozdrav, dragi moji kokreatori. Evo deset dobitnika ulaznica u Sava centru, 22. četvrtog u Beogradu. Još jednom vam svima hvala od srca na čestitkama za Nadini moj rođendan. Nisu to bile čestitke, samo ono, sretan rođendan, to su bile zahvale to su bile ono, vaši komentari, priče, koliko vam se život promijenio, što ste sve manifestirali. Tako da evo, hvala vam od srca, stvarno ste nam učinili taj dan još ljepšim. Evo deset dobitnika, vadila sam vas sa Instagrama, profila, stranice, YouTube'a. a stvarno vas je bilo, ja mislim preko pet tisuća, tako da. Evo deset dobitnika, krećemo. Prvi mail andreja.vozar.gmail.com

valtari 1970gmailcom gmail.com dalje brpet 05gmailcom dalje vesna točka dalje jokiska.gmail.com olivera1805 Evo, čestitam sretnim dobitnicima. Javit ćete se na duha at gmail.com i to obavezno sa maila koji ste napisali. A ja ću vas proslijediti na mail gdje se prodaju karte za seminar u Beogradu. Još jednom čestitam svim sretnim dobitnicima. Mnogi su pitali gdje se karte nabavljaju. Preko web stranice buce kliknite na seminar i pratite upute. Čestitam, čestitam još jednom svima, evo vidimo se na seminaru u Beogradu, puno vas volim i evo bravo, bravo za manifestaciju besplatne karte. Vidimo se!